Da mogu sebe da nabrajam. Anita, videli smo to prošle godine, a i ove godine kad je Matora izašla na, kad su izveli tamo da pregleda i to, vidimo su koliko je plakala i sve, znaš, ajde. Druga osoba, ima i dosta stvarno i Lakić i Požgaj prema Poniju najviše. Bebica također, naravno, moja Comara. Kako je ona mene pokušala da izvadi iz zatvora, kako je na meni cigare završavala. Ali ajde da kažemo, druga osoba nek bude Ša. Vidjeli smo onu noć, mislim, nema šta više pričamo, to je... Druga osoba nek bude, treća osoba nek bude Nemanja. S njim dosta ovako provodim vremena. Pričamo o svemu, osjećajem prema svojoj deci. Sinoć kad je čestitao rođendan... Preksinoć, jel? Da. Sinu, video sam ono, bio sam tu, pa sam video koliko je plakao, pa sam mu prišao. Eto, nek bude Nemanja treća osoba. Hvala lijepa. Teodora Balzak. Dobar dan, elitari, dobar dan poštovanim gledalcima. Pa da, zanimljiva tema. Bila su tu neka izlaganja, na primjer Đedovića, koje je jako, jako istinito. Neki su omašili, ali dobro, neki su se isprdali. Što se tiče osjećanja, emotivnosti osjećanja, svako od nas ima to u sebi. Samo je pitanje ko koliko to iskazuje. Ja se neću bazirati kako je bilo pre 2 godine, 3, 10, 200 i tako dalje. Mislim da je tema pisma bila sada i ovdje u ovoj sezoni. Drugo je kad ljudi neki pričaju ono koji se privatno druže, ali mislim ovako neki to gledao sam, znaš, pre 10 godina i to, koga to interesuje. Ja ću na prvo mjesto da stavim Ša. Neću da se ponavljam zbog čega, mislim da su svi vidjeli da je bilo dovoljno da je svako prepoznao ta njegova osjećanja, njegove emocije, ali izdvojit ću nešto zbog čega je on na prvom mjestu, izdvojit ću nešto, a to je u razgovoru, na primjer, sa mnom, šta sam ja osjetila s njegove strane kada sam govorila o nekom mom, ajde nazovi, problemu, da ne mogu možda ovdje zbog nekih stvari, zbog ovog zatvorenog prostora, kako to deluje. Kada sam sa njim razgovarala na tu temu, u njegovim očima vidjela sam pravo saosjećanje i to da je on stvarno osjetio to. I na taj način kada mi je odgovarao, znači to sam osjetila i zbog toga ću njega izdvojiti i stavit ću ga na prvo mjesto. Drugo mjesto, Matora. Matora, s njom sam pričala, pogotovo u posljednje vreme, prosto ona je počela i previše nekako da osjeća i da je pogađaju stvari od drugih ljudi, znači previše, tako da ona je oduvek imala tu crtu i oduvek je iskazivala, da kažemo. Za tebe sam se ljutila pre da smo se držali stavu. Da, tako da oduvek je imala tu crtu, znači oduvek je pokazivala to, ali mislim da sada, eto, sada jednostavno osjeća i neke stvari koje možda i ne bi trebala, ali mislim da je to naravno proizvod dugogodišnjeg zatvorenog prostora i svega. Tako da je to pogađa i ovo je stvarno život ovdje. Tako da nju ću staviti na drugo mjesto. Na treće mjesto stavit ću Terzića, naravno, jer smo vidjeli te oči, vidjeli smo naravno emocije prema Milici, ta osjećanja njegova prema njoj. Ja ću da izdvojim zato što sam tu vidjela jačinu. Vidjela sam tu iskrenost i jačinu, tako da ću njega zbog toga staviti na treće mjesto. To je to, hvala svima, da pozdravim sve moje ljude. Ljubim vas. Anita. O, čak i stani. Ne znam gdje mi je druga papuča. Dobar dan svima. Neka, stojim na klupi. Dobar dan svima, pa navešću Jovanu, Ša i Marka. Jovan u odnosu sa mnom, Ša već su svi rekli. Što se tiče kuma, dok je bio kao voditelj, nisam ga poznavala. Mislila sam da je jako bezobrazan, arogantan, dok nisam izašla napolju. I Jovana mi je rekla da je to njegov posao, da mora takav da bude ovdje. Pa sam se uverila na svadbi kad je sedeo sa nama do šest ujutru, da je jako osjećajan i emotivan. Tako da, Jovana, Ša i Marko. Lady Di.
Dobar dan svima. Pa, meni je na prvom mjestu matora. U odnosu prema Aniti Mada i prema meni su pokazale njih dve. Kad kaže matora, nekako ja tu stavljam u koš i Anitu. Samo da znate ove što navode samo matora, druži se sa mnom, ja vam i tekako zameram. Gdje je Teodora? Boga mi, ja sam ozbiljna. Matora je pokazala više puta da ima osjećaje ovdje prema nekim ljudima koje je zagotivila. Na drugo mjesto bi stavila Ša, isto sam imala prilike puno da razgovaram sa njim i vidjela sam koliko zapravo mu nedostaje, jel te, njegova sadašnja supruga Vanja, pozdrav za Vanju ove prilike. Ali i prema meni, stvarno, bilo što da mi treba u bilo kom slučaju, uvek je tu za mene, znači da čovjek stvarno ima, istina, ima osjećaje za druge ljude. I moram izdvojiti tu Slađu, ali neću je navesti ove prilike, ali ona je definitivno neko koja je puna osjećaja. Izdvojit ću Munju, jer Munja definitivno prema meni ima, kako bih to objasnila, ima osjećaja. Bilo što da mi treba, uvek mi se nađe tu pri ruci od prvog dana. Tako da Munju definitivno. Ajde Pavlo, kaži nešto pametno sad. Kima će mu u reklami? Osjećaj je osjećaj na prvom mjestu će biti Ša, zato što on kad je ušao, stvarno sam osjećao neku iskrenost i emociju i njemu, onda sam što bi stvarno osjećao i uvijek. Druga osoba je Uroš, nekako mi je u sinoćnom izlaganju, vidim da mu je jako teško palo to što se dešava između Anele i Janjuša, da ono to doživa ono jako teško i deluje mi kao jako emotivna i osjećajna osoba. Na trećem mjestu bi stavio, čekaj da vidim koji tu može da bude isto osjećaj. Požga. Požga. Tiho! Požga je uglavnom ono, 90% slučajeva kad smo bleli mi je napomenuo da mu jako nedostaje njegova porodica i iz toga sam zaključio da je jako emotivan i stvarno osjećajan tip, tako da to su po meni tri osobe, Bože za moje porodice. Osjećajan, ne treba da budem osjećajan. Miko! Dobar dan svima. Osjećanje, osobina koja je urođena. Znači, ne može se stiče, jednostavno ili si osjećajan ili nisi. To je osobina koja se ne troši, koja nema vek trajanja, bukvalno ili jesi ili nisi. Iz ličnog iskustva govorim, mene mnogo ta osobina koštala i dalje me košta, mislim da će me košta kroz život dok sam živ. Jednostavno to je tako. Ima ovdje dosta osjećajnih osoba, pogotovo prema meni pričam iz ličnog nahođenja. Tu je iz odabranih ovam što su sa mnom, pogotovo od kako mi nije dobro. Tu su non stop Janjuš, Mensur, Lakić, Ša, Matora. Ali izdvojio bi tri osobe. Broj jedan Ša, čovjek koji me podsjeća na sebe, bukvalno. Ja govorim nešto, on priča isto, gađamo se, kontamo se, gledamo se. Može kogod da bude arogantan i ovako, jednostavno osjećajnost po meni se vidi u očima. Bravo. U očima vidiš ko je kakav. Oči ogledalo duša, ne kaže se džabe. Možeš da budeš besan i ovakav i onakav, u očima se vidi ta osobina. Gospodin Mića, pogotovo juče poslovnog mog izlaganja, isto, izdvojio me sa strane, u pubu smo pričali sat vremena, ta smirenost i ta posvećenost nekome ko ti nije niko i ništa, ali jednostavno vidi se ta emocija, to nema greške. I Matora. Matora koja, čim mi nešto nije dobro, ono, da te tu poljubi me i skoči. Nije mi dobro, ste umirati. To i Lakić, ne vredi. Vidi se da mu znače neke sitnice. Dođe kod mene posle nekog izlaganja, dobro si ovo rekao ovako, ovo ti je dobro, ovo ti nije. I saoseća sa ljudima. Također i Kuma, Samir, mislim ima tu dosta ljudi da ne dužim dalje i to je to od mene. Samire, tužba. Gdje je Samir? Poštovanje, dragi gledalci. Pozdrav za moju porodicu, pozdrav za moje blizance Kane i Kalinu koji su jutro pune 8 godina. Žao mi je što neću biti sa vama.
Što se tiče ovog zadatka, pa ovdje ima dosta, prije svega, kroz neke postupke njihove koje sam primijetio i prema meni i ovako prema drugima, u moru, da kažem, bez osjećajnih osoba, ima, da kažem, i nekolicina izuzetno osjećajnih osoba. Ovdje moram tri da navedem, ali svakako i Mike, i Anjuš, i Mensur, i Lakić, i Ša, i Tamara. Ti si za mene, evo sad konkretno ove tri, neko, sad izdvajam tebe, Marko, koji je izuzetno saosjećajan, bez obzira na ovaj, da kažem, tvoj ovdje humor, ponašanje i ostalo, konkretno prema meni, kada sam gostovao u tvojoj emisiji... Ljudi, tiše malo! Kada sam gostovao u tvojoj emisiji, Janjuševa emisija je utorkom u 8, pa većina ljudi spava. Izvini sad što te moram te prekinuti za to što sad hoćeš da kažeš. Ja sam za te stvari osjećajan. Za kurave nisam osjećajan. Za kurave i za ljude koji su loši. E, ja sam tu osjećajan sam za stvari kao što sam osjećajan za njega. Da, da. Osjećajan za te stvari kao što sam i osjećajan... Za iskrene ljude i probleme u životu koji su pravi problemi. Svakako. E, tu sam osjećajan. Za ovo ostalo me savršeno, druže, boli kurac. Tako je. Ja sam osjetio to baš na svojoj koži gdje čovjek saosjeća tipa u nekom mom izlaganju jer u sred emisije stao, krenuli su mu suze i čovjek je ispoljio tu svoju emociju kroz to, da kažem, saosjećanje. Onda, također, Ša je kroz onu njegovu priču vidjela se tu, sam prvi put čovjeka vidio ovako uživo, gdje se vidjela da je to živa emocija i da je čovjek satkan od emocija. Da kažem, u nekom odnosu prema meni, isto sam vidio i prema drugima, vidio sam da on izuzetno dobro sluša čovjeka kad mu priča o nekim svojim problemima koji ga tište i da se bukvalno se osjeti i se tim uđe u tu priču, skroz to se ne može isfolirati, to se osjeća, tako da Ša. Onda Počga je čovjek koji stvarno je isto neko ko se osjeća, vidio sam kod mnogih tu tugu koju ljudi nose, sami on nije mu lako ovdje, nedostaje mu supruga i bukvalno toliko on ne može da se izbori sa tim koliko god pokušavao da se izbori da ono negdje se vrati na dan, dva, ali opet ga da kažem, sustignu ta osjećanja. Ja i poštero kažem da se nisam ovdje snašao jednostavno... Tako je, ali vidim u nekom odnosu prema meni koliko si čovjek od emocija, koliko si čovjek osjećan, saosjećan. Hvala. To su te tri osobe, ali naveo sam ima ih dosta. Vidio sam i Lakića u nekim ovdje situacijama kad je slušao priče drugih ljudi gdje se toliko saosjeti da stvarno iskreno vidi se suza mu krene, tako i kad on priča o nekim emotivnim situacijama vezano za isključivo za njega. Pored nekih ovdje situacija gdje se vidi da vrda u nekim pričama, ali vidi se da je to iskrena emocija i oči su ogledalo duše, ogledalo čovjeka. Hvala puno. Aneli! Aneli! A da se vrati Janjuš? Ajde. Dobro. Majčice, sada imamo da ćemo ovo da razumemo. Može. Ja se nadam da ćeš razumiti onaj... E ti šira čapi luka. Po meni znači su osjećajni ljudi, oni pogotovo koji su roditelji ovdje. Ja mislim da ih ima dovoljno. Po meni su to najosjećajniji ljudi. Ovako, što se tiče kuće i ovdje ovih ljudi, tri najosjećajnije osobe bi naveo, na trećem mjestu bi stavio Nemanju koji me zadnji put, znači stvarno, znači potreso totalno, pošto moje djeteto je bio rođendan, ima dva dana, s njim provodim dosta vremena i
mogu ga ovako navesti kao osjećajnu osobu. Na drugom mjestu je definitivno Mika, koji, ajmo reći ovako, u tijelu Hulka krije svoje, ali jako je osjećajan čovjek. I na prvom mjestu definitivno Mića, koji mi je pokazao osjećaje kroz mene, jer me stalno savjetuje i čovjek koji ima najviše osjećaja, to jest, bar ja osjetim tako prema meni. Eto tako. Hvala, Vajčice. Milice, osim što palacaš tim jezikom tu. Pa ovako, ja ću navesti svog nekog onekoga koja mislim da trebam da navedem, ne bih sad objašnjavala zašto i zbog čega. Za mene je prva osoba Terza, naravno bilo bi glupo da njega ne navedem, ali ne samo iz odnosa sa mnom, nego to je neko ko previše prima srcu neke stvari od nekih i nebitnih ljudi. Tako da smatram da ima osjećaja tu za sve i za bezobrazluk ima osjećaja, jer i to je neka vrsta osjećaja, ne samo dobrota. Druga osoba za mene je Janjuš. Zato što Janjuš je neko koga ja znam s polja i on je sam dečko rekao da mu je da ovo ovdje smatra svojim poslom, ali i tekako ovo što je on sam rekao, to sam htjela kažem. I on prema ljude koje gotivi drugačije nekako gleda, drugačiji odnos ima sa njima i to je to. I treća osoba, razmišljala sam da li da navedem Bebicu ili Ša, ali navešću Ša jer Bebica je, ima i tekako tu neku dozu toga da nikako nije osjećajan, tako da to mi se jako kosi jedno sa drugim. Ali Ša je neko, brate, što se stvarno ne bi ponavljala da pričam. Evo, svi su sve rekli, ja ne bi sad nešto dužila, sve najbolje mislim o njemu, tako da Terza, Janjuš i Ša. Vanja. Svima, dobro dan gledalcima. Eto tako. Pa ja ću navesti Ša, on je van konkurencije, tebe Bebice i Terzu. Kako sa svojim emotivnim partnerima, tako i u prijateljskim odnosima i to je to. Hvala. Hvala lepo. Dragana. Osjećanja, znači neko manje, neko više. Ja bih izdvojila tri osobe, to je naravno Ša, tu smo, znači, često čujem i njegova izlaganja koja nisu vezana za ovdje, za neku temu. Rekla bih da je jako osjećajan prema svima nama, ne samo prema ljudima sa kojima je dobar. Razume ljude, uvijek je tu da pomogne i da osjeća prosto ljude. Druga osoba je Matora iz priloženog što smo svi vidjeli. Treća osoba je Mića koji itekako ima osjećanja za sve ljude koji mu se obrate, koje on gotivi i uvijek je tu da posavetuje i da kaže neko svoje mišljenje i prosto tu je iza mene. Tako da, eto, to su te tri osobe. Nemanja.